Pozvao sam na današnjom pričati o ljetnoj pozornici u Belišću. Ovako, prije je bila ljetna pozornica sa javnim zahodom u parku hrvatskih dragovoljaca u Belišću, pa je ubrzo srušena. Zato bi trebalo vratiti ljetnu pozornicu u park hrvatskih dragovoljaca, jer ta lokacija za manifestacije i koncerte je privlačna i bliža svima nama. Što znači, trebalo bi to vratiti, a također i to prije gdje je sadašnje dječje igralište je bila ljetna pozornica. Sad, kad vidimo, realno gledajući, to bi trebalo vratiti. I to je idealno mjesto jer je blizu svih, kako se zove, ugostiteljskih objekata, a također je blizu i autobusnog kolodvora.